predsjedničku utrku zbog toga što Hrvatsku vidi na potpuno jednoj drugačijoj razini i ja bi zapravo bio zabrinut. Ovako svi kandidati s kojima se ja susrećem su kandidati koji žele nešto ponuditi Republici Hrvatskoj i svakog treba poslušati, a građani Hrvatski će duboko u svom srcu osjetiti tko je taj koji nosi promjene. Ako se sjetimo perioda 90. godina i onih poruka predsjednika Tuđmana, one su danas aktualne nego ikad. Hrvatska kao mala država, 3,8 milijuna ljudi, ona ne može biti podijeljena, ona ne može biti podvojena. Ja želim objediniti cijelu Hrvatsku. Ne postoje lijevi, desni, srednji, postoje samo oni koji čine dobro za Hrvatsku. I to je Hrvatska koju želi svaki građanin Hrvatske, to je temeljna poruka. A što se tiče ljudi u Hrvatskoj, svako ima pravo reći što misli, pa tako i predsjednički kandidati, oni nisu moji protivnici. Dapače, oni su ljudi koji će ponuditi ono što najbolje mogu i znaju. Evo tako ja gledam u predsjedničku.